Imamo još jedan projekt koji smo obećali da ćemo napraviti Bjelovarčanima. Pitali smo ih za mišljenje, pa znate sami da su jako puno ljudi rekli u anketi koju smo provodili to još prije nekih 2 godine, je reklo da smatra da treba napraviti jedan veliki park na sjeveru grada. Mi smatramo da Borik je jedna, rekao bih, pluća Bjelovara, na prekrasno mjesto koje je sad stvarno puno, mogli ste da i sami vidjeti, to više nije sad ono odokativno, nego se vidi da nekoliko puta više ljudi dolazi od kako je Borik sređen upravo na Borik. I mi bismo htjeli jednu verziju upravo takvog Borika napraviti na samom sjeveru grada, gdje imamo jako puno mladih obitelji, gdje imamo jako puno stanovništva koji upravo vape za ovakvim sadržajem. Sjećate se da još u davnoj nekoj prošlosti, da i bivše generacije bjelovarskih vlasti su htjele dobiti to zemljište, dakle zemljište na logoru, bivše vojarne. Mi smo to uspjeli ishoditi još prije nekoliko godina. Na jednom dijelu tog zemljišta napravili smo gradski stadion, koji sad vidite kako izgleda, i ostao je jedan taj prostor koji nam se činio krasan i koji smo mi u nekom džentlmenskom međusobnom dogovoru dogovorili sa županijom da u trenutku kada će oni doći sa projektom, kada će nam ići sa onim konkretnim mjestom centru kompetentnosti, da ćemo im mi dati taj prostor. Oni nikad naravno nisu došli k nama jer centar kompetentnosti na kraju završio na drugoj lokaciji, znamo sad već i kojoj, ne znam, nikad nisam ulazio u razloge, ali u svakom slučaju cijela ta parcela je vlasništvo grada Bjelovara i cijela ta parcela bi trebala biti namijenjena javnom, dakle javnom sadržaju. Mi naravno smo to mogli zadržati tu taj prostor i možda danas sutra nekakav javni sadržaj tu napraviti u smislu zgrade, međutim naša je procjena da upravo na tom mjestu bi bilo savršena lokacija upravo za ovakav jedan park i da ga oplemenimo, da ga napravimo, da ga posložimo i da tu bude jedan stvarno jedno društveno okupljanje. Sam stadion kao stadion je jedna lijepa cjelina, međutim mislimo da bi baš upravo ta cjelina mogla biti središte razno raznih okupljanja, rekreacije, šetanja, doticaja sa prirodom i na taj način smo i u tom smjeru smo upravo išli razraditi jednu ideju, jedno idejno rješenje, da vidimo kako bi to izgledalo kad bismo doista tamo napravili park. Evo, danas će kolegice predstaviti svoju viziju, one su dobile taj zadatak, dakle da na toj lokaciji u blizini novog stadiona veličine oko 4 hektara, da pokušaju vidjeti kako na koji način možemo napraviti nešto slično kao što imamo na Boriku. To je sve ide i u sklopu neke naše vizije i naše ideje zelenog Bjelovara, dakle da povećavamo udio zelenoga u gradskoj urbanoj infrastrukturi. Na ovoj lokaciji prema tom idejnom projektu nalazit će se različiti sportsko-rekreacijski sadržaj, igrališta, vježbališta, staza za trčanje, stolova, tolice za stolni tenis, zida za penjanje, bočališta, kružna jogging staza s naznačenim trakama za trčanje, a predviđena je i piknik zona i park za pse. Dakle, u parku je predviđen i prostor za kafić sa sanitarnim čvorom, predviđeno je formiranje infiltracijskog bazena, odnosno kišnog vrta. Taj parkovni element omogućuje postepenu infiltraciju oborinske vode u neposredno tlo, čime se djelomično rasterećuje i sustav gradske kanalizacije. O svim evo, nekim dodatnim detaljima vezano za sama stabla, za cijeli interijer i eksterijer, evo, kolegice koje su radile na projektu, ja se za to ne zahvaljujem. I mi ćemo naravno postaviti pitanje novca. Dakle, mi možemo i ovo i sami isfinancirati, međutim, i to će vjerujem Kristina taj dio još malo izdetalizirati, mi ćemo koristiti sve naravne mogućnosti i alate vezane iz europskih fondova koji se mogu i koji jesu namijenjeni upravo za takve oblike. Dakle, naime, sjećate se da su nam se mnogi onako malo sa podsmehom doživljavali kada je prije nekih koliko malo manje od godinu dana kad smo predstavili onaj projekt zelene infrastrukture. Dakle, to je jedna podloga, upravo ta studija, da bi se mogli javljati na natječaj upravo za takvu jednu zelenu infrastrukturu i ovaj park definitivno ide u smjeru upravo te zelene infrastrukture modernih gradova, a da ne kažem da imamo i taj famozni ITU mehanizam koji još uvijek evo, smo posložili na način da imamo mogućnosti da možda i iz njega isfinanciramo, ali o tome će ovisiti kako će nam se kretati neki drugi projekti koji će možda ispasti iz njega jer će biti realizirani kroz neke druge izvore financiranja. Evo, toliko za sad.
mogu, što se tiče samog ITU mehanizma, još uvijek da vam kažem da još uvijek čekamo rezultate za one tri zgrade, dakle, koje su vezane za obnovu od potresa. Vidjet ćemo kako će to proći, dakle, i Vodotehna, i Đački dom, i zgrada na Trgu Stjepana Radića. Dakle, još uvijek nismo dobili konačne odgovore niti odbijenice, tako da se nadamo da ćemo možda i tu još uvijek imati prostora, pa bi onda jedan taj dio iz ITU-a maknuli, jedan drugi dio ubacili. To su sad sve neke naše interne stvari, kako na koji način, u svakom slučaju novac je tu, to je najbitnije. Evo, tu bih ja stao, mislim da trebamo ići u ovom smjeru. Vidio sam i po nekim preliminarnim stvarima da bi građani stvarno mogli biti odušeni sa ovakvom jednom idejom. Hoću prvi.